Nova hibrid tarifa ima pogodnosti i pretplate i bonova. Najbolje od oba svijeta. Najbolje od oba svijeta. Ono kad spojiš izlazak s curom i izlazak s ekipom. Ono kad lijepo živiš sam, a mama ti opere veš. Ono kad imaš didu u Dalmaciji i baku u Slavoniji. Antune, Antune, ne moraš sanjariti jer u Simpi može oboje. Ako si Simpa, uzmi novu hibrid tarifu gdje imaš najbolje od oba svijeta. Kontroliraj troškove kao da si na bonovima, a ponesi vrhunski smartphone kao da si na pretplati. Simpa, štima svima.